svi savezni i svi dokumenti utvrđuju da je Dubrovnik grad. Gdje smo stavili? Aha, Dubrovnik grad, jebate. Je grad. Država. Grad. Država. Grad. Dobro, pa, ali kako, mislim, koja je sezona bolja za Dalmaciju, i koja je puno isplatljivija, zimska za Sloveniju ili ljetna za Dalmaciju? Pa, ljeti imamo, kao što vidite ovdje na raznim grafikonima. Vidite, ovdje zoomiraj kamera. Zoomirajte. Ljeti imamo puno veći skijaški profit. Gdje je profit? Profit, pa dođu u Dalmaciju i ljudi sa skijom. Ljeti? Da. Pa čekajte, pa što vi to Čekajte! Dođu ljudi ljeti sa skijama. I mi njima prodamo bazu da mi imamo sniga, razumiš? Ali, vraga mi njih natankamo na more i onda to lipo skijaju, ne znaju di su. Znači, vi varate ljude? Da. Ali dok on to ne znaju, ne varam. Ali, varate ljude ispred federalne televizije, vi ste to priznali. Vi znači da ćete biti kažnjeni? Ja. Da, vi. A ovo je tvoje? Ma ko je moj u pičku maternu? Ko je moj? Šta je moj? Zaštitari! Držite ga! Zaštitari! Držite ga! Evo toga me na miru! Zove se s nama sin Ivice Račana iz Afganistana. Njega je, nažalost, Ivica Račan napustio. On se osjećao vrlo ožalošćeno i, nažalost, ne zna hrvatski, pa ćemo s njim ću morati komunicirati na engleskom jeziku. Good evening. How did you felt when your father left you alone in Afghanistan? I feel very tired and very lonely and very thankful. I feel like the born child in the desert of this space of Afghanistan, and I want to home. My father wanted me. My father came to hear me and hear me. Why your son is bleeding and succeeding in the space of the chest. Okay, this is a true sad story. Now, what did your mother say about it? My mother said that father has cancer and that father is alone, that father is very stupid because he left me in situation when he was in the München hospital. And okay, and what do you do for your life? What job do you have? I have job masturbation in my tent, and only what I can do is the satisfying with my hand and my dick. Okay, that was really funny and it was a joke. We don't masturbate together, of course. Okay, thank you very much. That was very sad story about a young boy called Zvonimir. Okay, thank you very much. Zvonimir Račan. Thank you and good night. Slijede sportske novosti. Okupili smo se danas gdje 3 mlada natjecatelja žele boriti svjetski rekord u pišanju udara. Idemo do njih vidjeti kako se osjećaju. Lugom. Dakle, Čekajte samo. Eno ga. Ide. Imamo malo tehnički problema. Oooo, prvi sad! Dakle, gospodine Istedin, uzređeni. Bjež od mene! Gdje je slugu moju? Nego, kako se osjećate, gospodine? Pa, osjećam se pobjedonosno. Moj napravio svoje. I ja sam najbolji u pišanju dalje. Niko! Drago mi je. Dakle, šta kaže vaša konkurencija, drugi po redu? Ja mislim da je on vara. Kako je vara? Kako? Pa, evo recimo, ja imam nekih smetnja i Kamerac, jeli? Nije, nego meni uopće ne leti, meni samo kapa doli. Znači
Znači ja imam smetnja, ja imam to. Dovoljno. Trećeg na... Dobrodošli u vremensku prognozu. Dakle, kao što vidite, ovdje imam kartu svijeta. I ovdje, kao što vidite, ovdje je Sjeverna Amerika. Ovdje je Južna Amerika. Ovdje je Afrika, Azija i Europa. What the fuck? Australija i Antarktika i Arktik. Yes. Dakle, kao što rekoh, južni vjetrovi pušu na jug, a sjeverni pušu na sjever. Znači, ako vas možda još zanima nešto, možete me slobodno pitati. Ne čujem ništa, u redu. Nego, vrijeme sutra će biti... o vremenu sutra ćete saznati naravno sutra. I da, mislim da je to bilo to.